tešku rolsku bitku, ali naravno i dalje uloga favorita na nama. Postavit ćemo se tako autoritativno kao favoriti i pokušati naći prolaz u sljedeće reči. Samo jedan statistički podatak, kažem, nijedan poraz nije dobro došao pred nijednu utakmicu, ali ono što je dobro u svemu tome što je nova utakmica za 2-3 dana, bacili smo odmah fokus, rekao sam to i odmah nakon utakmice, kako god ona završila, da smo ju pobjedili, već bi tu večer rekli, ok, zaboravljamo, imamo dalje cilj ispred sebe, to je Omonija, kažem, nije ugodno, ali svi smo i profesionalci, ovo je sport, u sportu su i pobjede i porazi i neriješeni rezultati, apsolutno mogući. Ono što je zadatak, analizirati, objasniti, detektirati zašto nismo bili